Dobar vam dan, dragi gledatelji. Poštovanje vam svima. Nadam se da ste kod svojih TV prijemnika. Ako niste, onda meni ne čujete. Ali nadam se da znadete da emisija od prošlog ponedjeljka, znači od drugoga, ide svaki put u 16 sati, svake srijede. Isto traje 56 do 57 minuta i svakog ponedjeljka je u 14.15 repriza. Ono što vam danas pobigne možete gledati u sljedeći ponedjeljak u 14.15. Hvala vam što ste i dalje s nama. A evo, naša prevoditeljica je s nama. Prošli put nije stigla, sad je došla. Hvala Marija još jedan put što si došla. I ja danas predstavljam jednu specifičnu emisiju za mene. Tako da znadete. A to je gospođu Miru Katalenić, predsjednicu Udruge za školovanje pasa, vodiča i mobiliteta slijepih i slabovidnih. Dobar vam dan vama i lijep pozdrav svim gledateljima. Hvala gospođo Katalenić što ste došli. Uvijek sam željela, ali jednom sam imala priliku ovdje ugostiti našu Mariju Mustač. Ona je dopročelnica ili šefica Ureda za osobe s invaliditetom. Da, ona je načelnica odjela za načelnica, osobe tako s invaliditetom. Ali isto tako i jednu gluhu i gluhu. Zapravo mislim da je totalno bila gluha, tako da sam ih iz one pozicije aktivnosti, rada u društvu i zapravo, ja bih rekla, ono što imaju u društvu unatoč svojim, nije to u svojim nedostacima. To bi se tako nazvali, nedostaci naši, neki fizički. Pa nedostaci ili ograničenja, sve jedno. Ograničenja, vi ste to jako lijepo rekli, ograničenja. I tako ste mi onda rekli da su to ograničenja, da ne možemo baš svaki put dospjeti gdje želimo, ne možemo svaki put raditi što želimo jer smo ograničeni u nekim našim sposobnostima, ali kada bi društvo se bilo i kada bi bilo bolje senzibilizirano, kada bi društvo bilo nekako nas izravnalo, hoću reći osobe sa ograničenjima, sebi, to znači postali ravnopravni, mi bi isto više mogli računati na osobe i na njihov potencijal unatoč ograničenjima. Pa možda trebam dopuniti. Ovdje se radi o ograničenju koje proizlazi iz invaliditeta. Bez obzira da li se radi o sljepoći, gluhoći, da li se radi o nekoj tjelesnoj vrsti invaliditeta ili nešto slično. Da, ili mentalnim oštećenjima također. Tako je. Zapravo, svaki čovjek, ako mu se pruži šansa, može izvući iz sebe ono što je najbolje. A svi imamo preostale mogućnosti. Svi imamo neko najbolje u sebi, unatoč evo nečemu što nemamo. Gospođa Katalenić, ja bih samo za početak, kako sam ja uvela već tu mogućnost da informiram naše gledatelje, jer to je i takva emisija, o nekim namirnicama zdravstveno opravdanima koje bi trebali više koristiti u svojoj prehrani zbog njihovih zdravstvenih elemenata, ajmo to tako nazvati. Pa ćemo mi danas predstaviti krumpir, njegovo veličanstvo krumpir, a vi ćete isto dati svoj komentar poslije. Može? Vrlo rado. Evo, super. Dragi gledatelji, svi mislimo da smo jako siromašni, da smo u recesiji, da nemamo za nešto za jesti, ali vratimo se mi na naše bake, prabake, kad su zaista svakodnevno jeli krumpir, zelje, žgance, mlijeko, kiselo mlijeko. Pa mogu vam reći, manje su jeli povrća, manje su jeli voća, bila je to šljiva jabuka, ali su uvijek bili puno zdraviji nekako mentalno od nas koji se sad opterećujemo da nemamo i da ne možemo. Vraćamo se našem krumpiru. Danas je na redu krumpir. Ja kad sam krumpir željela, osjećala njegov miris, htjela ga jesti i nisam ništa znala o krumpiru. I kada me bolila malo glava ili kad sam se osjećala malo čudno napeto u želucu, uvijek sam osjećala miris krumpira s njegovom korom, bilo pečen, bilo kuhan. I tek sad u zadnje vrijeme smo otkrili vrijednosti krumpira. Krumpira. Ja mislim da se 2 kile krumpira kupe za 5 kuna, pa 2 kile krumpira za jednu obitelj, po ovome kako mi govorimo o krumpiru, bi bila jedna krasna prehrana, pa čak i da svaki dan pojedemo po jedan krumpir. On je iznimno bogat vitaminima C, B1, B2, B6, PP vitaminom i K vitaminom. Znači, jako je korisno za vaš krvožilni sustav. Ima u sebi minerala bakra, cinka, fosfora, kalcija, mangana, željeza,
jabučnu i mliječnu kiselinu. Jeste čuli ovo? Fosfor, kalcij, mangan, željezo. Znači, minerale koji su apsolutno u sinergiji, pa kad pojedete jedan krumpir sa korom, budite sigurni da imate dovoljnu količinu i minerala u svom tijelu. Svi koji se bave sa biljkama kažu da je krumpir, izuzetno njegov sok, dobar za rješavanje problema gastritisa i čira na želucu. Zato kad se iscijedi njegov sok, onda on postaje cijeli ugljikohidrat koji izuzetno dobro umanjuje kiselinu u želucu. I ono što je važno, što sam rekla, sprječava glavobolju. Pa ako osjetite glavobolju, skuhajte jedan krumpir, malo ga isjeckajte, dodajte kap maslinovog ulja i pojedite ga s korom. To znači s korom. Ja operem jako dobro krumpir, iščistim one očice i skuham ga tako i tako ga jedem. Nemojte zaboraviti da kad imamo neke probleme sa unutarnjim organima, slabom probavom, isto tako krumpir je idealna namirnica, pa čak i ovo što nam ga savjetuju ne jesti ako hoćemo smršaviti. 100 grama krumpira, to je krumpir i pol, ima 85 kalorija ako ga ne pečete u dubokim, dubokim masnoćama. Vrlo je važno naglasiti kvalitetu pire krumpira. Isto ga skuhamo u kori, smiksamo ga i dodamo vrlo malu količinu soli i mrvicu masnoće i on je za najteže bolesnike koji imaju bilo koji problem u želucu, u crijevima, u probavi, jako dobar i jako dobro uravnotežuje naše zdravlje i isto tako djeluje na želučanu kiselinu. Ono što je važno još kazati, to ne znam je li znadete, ali recimo malo sa krumpirom čistim izmasirati svoje lice, ako imamo neki svrbež ili ako imamo neke ekceme, jako dobro djeluje na sprječavanje tih iritabilnih problema na vašoj koži. A da je dobar za dijabetičare, čak za srčane bolesnike, čistače jetre, ne zaboravite, krumpir uvrstite u vašu prehranu. Nemojte slušati ove koji vam govori da će vas udebljati jer vas neće udebljati ako ga jete umjereno. I jako je važno napomenuti da ga što više dajete svojoj djeci sa korom, očišćenom, opranom, skuhanom korom koja sprječava sprječava karijese jer u sebi ima flor. Tako je jedan izvor prirodan. I kada jeste li vi, ja jesam svom djetetu, kad je imalo visoke temperature, stavljala pošniticu krumpira na njegove tabane, zamotala i mijenjala malo. U roku pola sata sam uspjela skinuti temperaturu na najprirodniji način. Molim lijepo, vratimo se krumpiru, vratimo se prehrani naših baka, vratimo se svojim intuicijama, slušajmo svoje tijelo, kad osjetimo potrebu, pojedimo tu namirnicu bez ikakvog straha od popratnih informacija koje su nekad dezinformacije. Mira, ja sam gotova. Pa super, zaista ta hranjivost i vrlo široka primjena krumpira je jako opravdana, očigledno, sa svih stajališta zdravstvenih, počevši od djece najmanje dobi pa do ljudi u trećoj životnoj dobi. Šta mislite, hoćete li ga vi sada malo više koristiti nego do sada ili ćete mi reći pa ja ga i do sad koristim u normalnim količinama? Pa mislim da ga koristim u normalnim količinama u kombinaciji sa drugim povrćem. Tako je. Vrlo često sa špinatom, sa blitvom, sa graškom, sa porilukom. Dakle, u kombinaciji sa drugim povrćem vrlo, vrlo često. Odlično, Mira. Mogu vas zvati Mira? Da, naravno, slobodno. Evo, mi smo ovdje zbog jedne specifičnosti s kojom se vi bavite već 20 godina. Je li od pred 20 godina ili nešto malo manje osnovana udruga za školovanje pasa, vodiča i mobilitet ili je to malo kasnije, ali vi ste isto uvijek željeli nešto na tom području napraviti. Zašto ste bili osnivač takve udruge ili pokretač, što je bio vaš cilj, što je bila vaša misija, ajmo to tako nazvati. Pa ta misija se, unatoč tomu što je udruga osnovana 1990. godine, zapravo nije promijenila od samih početaka osnivanja udruge, pa samo su se
naravno kroz sve društvene procese kroz koje smo i mi kao dio civilnog društva prolazili, tu misiju nadopunjavali. Od te osnivačke godine kada smo iskustva svjetska kad je riječ o orijentaciji i mobilitetu slijepih, a ako ćemo govoriti o kvaliteti života, onda je to temeljna pretpostavka za slijepe osobe da mogu biti neovisni u svakodnevnom životu. Kada smo osnivali udrugu, imali smo tu ideju da nam je nekako neovisnost i sloboda svakog pojedinca na prvom mjestu. Jer ukoliko djeca ne mogu samostalno doći u školu ili studenti na fakultet, ukoliko ne možemo doći samostalno na radno mjesto, nismo konkurentni na tržištu rada. Bez obzira da li netko imao potrebu prošetati se u park ili otići u obližnju prodavaonicu ili samostalno na misu, svaka od tih životnih potreba je jednako vrijedna i svaka od slijepih osoba koja se odluči da samostalno i neovisno mogu živjeti, a to je nekako opredjeljenje svakog čovjeka, ima pravo na to. To je ono temeljno ljudsko pravo. Ako bih uspoređivala kada je bilo teže, pa različito teško i složeno i vrlo kompleksno je bilo tih ranih 90-ih, sada na jedan drugi način, ali zato smo tu da mijenjamo međuljudske odnose, da mijenjamo svijest u društvu, da gradimo i sebe i druge oko sebe, da naprosto činimo naše međuljudske odnose boljima i kvalitetnijima i na taj način za svakoga od nas gradimo i bolje mjesto pod suncem. Točno. Recite mi, koliko je u Hrvatskoj registrirano, ako imate opće tako jednu informaciju, a vjerojatno imate, slijepih i slabovidnih osoba, a koliko baš u Zagrebu? U Hrvatskoj je ukupno oko 5800 slijepih osoba, od čega je oko 1100 do 1150. Naravno da se ta brojka mijenja praktički na mjesečnoj bazi, je oko 1150 slijepih osoba u Zagrebu. Tu vam gravitiraju i gradovi, ne znam, i Zelina, i Dugo Selo, i Samobor, i Zaprešić. Dakle, ova mjesta Zagrebačke županije koje pokriva članstvo udruge slijepih Zagreb. Recite mi, kad ovako sad malo razmišljam, sve udruge, a i drugi neki ljudi, bilo znanstvenici, oni moraju praviti neke projekte kroz koje će dobiti ili financijsku podršku ili pomoć. Vi imate troškove, vi imate svoj prostor. Mi smo korisnici gradskog prostora. Dobro, vi ga ne plaćate. Naravno da ga plaćamo. I u usporedbi, recimo u 2012. godini je ta cijena prostora iznimno skočila. Prije, dakle, zaključno sa 2011. mi je to bilo 400 kuna, a od početka, od veljače 2012. je to 1104 kune za 57 kvadrata prostora. Tri puta poraslo. Da, da. Doduše, to je prostor u strogom centru grada na Trgu Bana Jelačića, ali mislim da tu nema, nažalost, razlike nikakve da li je, ne znam, na Kvaternikovom trgu ili na Trgu Bana Jelačića. To su prostori grada koje koriste udruge civilnog društva. Recite mi, sad kad sam, to je mjesečno 1200 kuna. 1100, da, samo naknada za korištenje, znači, prostora. To je 11, to je 15 tisuća godišnje. Da. Treba imati 15.000 godišnje, a imate i drugih. Kako vi, na koji način? Treba imati mnogo više od 15.000 godišnje da bi se mogao. Niste na ulici, ajmo to tako reći. Kako vi dođete do uopće financijskih sredstava da bi mogli raditi to što radite, a ono što je najvažnije što radite je u krajnjem osloboditi ljude slijepe i slabovidne, da se osjećaju minorni, da ne osjećaju se ravnopravni drugima, da mogu tražiti ono što im pripada po pravima u stvari čovjeka, je li tako? Da, točno. Vi ih okupljate, vi im dajete podršku, vi im dajete mogućnosti da se umrežavaju u sustav.
Mi im omogućujemo da mogu samostalno i neovisno funkcionirati u zadovoljenju vlastitih potreba i izvršenju svakodnevnih životnih obveza koje čovjek ima. Bez obzira da li ga promatrali kao člana obitelji ili nekoga koji je zasnovao vlastitu obitelj ili nekoga ko živi sam, apsolutno nevažno, svatko od nas ima pravo na zadovoljenje onih osnovnih životnih potreba koje možemo učiniti sami, a da ne moramo pritom moliti i tražiti pomoć drugih. Dakle, da ne ovisimo o pomoći drugog čovjeka. Što nas u toj situaciji, ukoliko smo isključivo ovisni o pomoći drugog čovjeka, čini zapravo ljudima drugoga reda. I zato je taj program orijentacije i mobiliteta i uključivanja pasa u život bilo slijepih osoba ili drugih osoba s invaliditetom iznimno humana uloga koja život tih ljudi čini kvalitetnijim i sadržajnijim, bogato sadržajnijim. Što se tiče financiranja, udruga je bazirana na, orijentirana zapravo na projektno financiranje ili na sponzorstva i donacije, različite humanitarne akcije koje vrlo često povezujemo sa onom edukativnom ulogom kako bismo naše sugrađane ili opće građane Hrvatske od onih najmlađih pa do najstarijih osvijestili upravo o svemu ovom o čemu sam malo ranije govorila, o toj potrebi da svatko od nas ima pravo na slobodu izbora i na zadovoljenje osnovnih životnih potreba. Taj drugi dio naših aktivnosti koje, recimo, da možda ilustriram primjerom, evo u ovu subotu imamo jednu edukativno-promotivnu akciju zajedno sa članovima kluba, hokejaškog kluba Medveščak, koji su sudjelovali i njihovi igrači su žrtvovali svoje vrijeme i sa našim psima vodičima bili u različitim situacijama gdje smo ih fotografirali, želeći pokazati da slijepe osobe sa psima vodičima imaju pravo pristupa, zakonsko pravo pristupa u sve javne prostore i sredstva prijevoza. Taj kalendar za 2013. godinu ćemo promovirati u Cvjetnom prodajnom centru Cvjetno. Na Cvjetnom trgu. Na Cvjetnom trgu. Znači, od 11 do 13 sati da u prodajnom centru. Od koliko ste rekli? Cvjetno. Od 11 do 13 znači, sati. Zajedno kupi sa igračima Medveščaka i drugim. Kogod kupi taj kalendar, evo, nadam se da će nas naši gledatelji će pomoći radu i djelovanju udruge, naravno. Znači, nadam se, dragi gledatelji, da smo to dobro čuli i da u ovu subotu, koji je to u subotu? Samo malo. Danas u subotu je 12. siječanj. Da ćemo doći na Cvjetni trg, kupiti kalendar, a možda i neki drugi način. Ja se sjećam uvijek da ste imali nekakve sitnice koje su ljudi mogli kupiti, uzeti kao uspomenu na svoj doprinos radu vašeg. Da, zapravo donacijom, recimo za 50 kuna mogu dobiti majicu koje su simbolima, dakle, u pasa oslikane, različite druge predmete, ne znam, torbice, ekotorbice, priveske za ključeve, kalendare ovaj puta. Dakle, različite praktične predmete koji nam svakodnevno mogu koristiti. A i vidjet će hokejaše, moći će se s njima podružiti. O da, podružiti. Naravno. Da, to naravno, je ono što je važno. Naravno. Znači, još jednom vas svih pozivam u subotu da dođete, odlučite što ćete napraviti, odlučit ćete, a možda bi trebali i doći, jer će biti gledajte, ja gledam vašu Ksantu, pas vodič vaš. Da. Da bi uopće napravili, evo, mi ne vidimo tog psa vodiča, ja mislim da će se morati ovaj ugao, ipak, evo ga, evo Ksante. Ksanta, bravo, Ksanta. Hoćeš se malo dignuti, da te, ustani. Pa da te predstavimo, evo. Ajde, ustani, Zlato, vruće je ovdje dosta.
Sjedi Zlato. Eto, Zvonjan, evo ga. To je uvijek je u studijima top. Bravo, Ksanta, super Ksanta. Neka nam bude malo Ksanta u ekranu, može? Evo, ja molim moju režiju da ostavi Mariju i Ksantu. I tako se one dvije mogu družiti. Neka legni, legni, ali nam ostani u ekranu. Gledajte, da bi si imao ovakav jedan pas, koliko ima pasa vodiča u... Je li imate tu statistiku u Hrvatskoj? Da, naravno, kako ne. Koliko? Imamo 5200 slijepih slabovidnih osoba. Psa vodiča može dobiti totalno... Svaka slijepa osoba koja se odluči na suživot sa psom. Slijepe osobe se mogu kretati na nekoliko načina. Korištenjem bijeloga štapa ili uz pomoć psa vodiča ili ljudi koji imaju i nekih dodatnih teškoća ili nikada ne uspiju prevladati vlastite strahove, onda koriste isključivo pomoć druge osobe. I to su činjenice koje se moraju respektirati kad je riječ o sljepoći kao invaliditetu. Jer ne smijemo zaboraviti da je vid takvo bogatstvo i osjetilo kojim čovjek percipira oko 90% informacija iz okruženja. Ako promislimo što znači samo ne razmišljati o tome zato što se vidi ili o čemu sve ja to moram ili osobe koje ne vide sve razmišljati zato što ne vidim, a vi svi drugi oko 90% toga ne morate učiniti, onda zaista to sljepoću kao invaliditet definira kao vrlo složen, težak i kompleksan invaliditet. Kad je riječ o korištenju pasa vodiča, onda njihov proces školovanja traje prosječno oko 2 godine. Od početka, od kad je Udruga za školovanje pasa vodiča započela taj program od 1993. godine pa evo do kraja 2012. u Hrvatskoj je ukupno odškolovano 112 pasa vodiča. Jer smo mi prve 3 godine vremena potrošili na prijevod strane stručne literature, na temeljnu edukaciju kadrova, pa iza toga još sve do 1997. godine njihovo stručno usavršavanje u inozemstvu, jer naravno kod nas u obrazovnom sustavu nije moguće ni danas obrazovati te kadrove, jer ne postoje naravno ni potrebe za nekakvim uspostavljanjem sustava obrazovanja ili nomenklature tog zanimanja. Tako da, od 93. do sada je ukupno odškolovano 112 pasa vodiča, a od 2008. godine, od kada smo zajedno u partnerstvu sa Ministarstvom sada socijalne politike i mladih, tada zdravstva i socijalne skrbi i gradom Zagrebom otvorili Centar za rehabilitaciju Silver, pse vodiče sada školuju u centru. Uz to moram reći da smo razvili i programe školovanja pomagača osobama i invalidskim kolicima, dakle rehabilitacijskih pasa i terapijskih pasa sa djecu s višestrukim oštećenjima, dakle sa različitim razvojnim teškoćama. Vratit ćemo se, možemo se vratiti malo na Ksantu. Naravno, da, evo, uvijek. Idemo Ksantu. Vrlo rado. Ona je moj treći pas vodič. Idemo treći. Sad ćete mi upravo. Ja bih opet volila moju režiju da nam Ksantu pokažu. Miro, ako se može dignuti Ksanta, može. Da se svi ljudi koji ne znaju kako Sjede izgleda znači. Pas vodič, vide da on ima specijalno na sebi jedan... Ima ormu. Svaki od pasa vodiča ima... Ne, Ksanta. Ormu. Sjedi, Zlato. Ajde. Ormu, ustani. Da ustani. Izbjegnemo situaciju kao što se vama danas desila u tramvaju. Poslije ćemo jučer. Reći. Jučer. Da, jučer. Evo, znači, svaki pas vodič prvo je ovog stila. Uglavnom su to labradori ili golden retrieveri, ali najčešće u velikoj mjeri labradori. Znači, ipak njihov karakter najviše je prijemčiv za tako biti senzibilan i znati naučiti. Pa da, inteligencija je u pitanju, mentalna stabilnost je u pitanju, ali još jedan od faktora. Svi su naši sugrađani uočili da su labradori kao kratkodlaki psi tu i o psu vodiču
svakom suvodiću brinemo mi kao korisnici. Evo, samo ćemo i malo, hranimo. Miro. Znači, opet ga vidimo. Znači, on ima ormu. Na toj ormi ima jedno posebni držač. To je volan. To je volan. To je, što je volan u ruci vozača, to je ovaj volan u mojoj ruci. Da. Ali kad imate ovaj, ovu vodilicu. Vodilica. Ovo je povodnik. Da. To je povodnik. Mm-hmm. Oni na ovo vašu osjeća kuda? Ne, na volanu ja osjećam kuda sve pokrete. Dobra. Kada ksantak skreće lijevo, onda se na volanu osjeti. Kada skreće desno, onda se na volanu osjeti. Kada se ksanta spušta niz stepenice na koje ste me upozoravali ovdje da su grde na ulasku u studio, ja osjetim na volanu jer se volan spušta. Kad se ksanta bude podizala po tim stepenicama, onda će i volan se mijenjati položaj. Dakle, radi se o tehnici i znanju oko 50 naredbi psa vodiča. Da. Znači, dragi gledatelji, svi ste vidjeli kako može, kako je opremljen jedan pas vodič. Pa neka nam izbjegnemo jučešnji doživljaj što je gospođa Katalenić Mira naša imala u tramvaju. Molim vas, hoćete mi ga ispričati? Pa zaista moram priznati da se ne događa u posljednje vrijeme često. Moram reći da su zagrebački vozači zagrebačkog ZET-a ljudi iznimno senzibilizirani i vrlo kulturni i uvijek spremni na pružanje bilo kakve informacije ili pomoći. Međutim, sa putnicima se to ne događa uvijek tako. Međutim, mi kao putnici također ne trebamo nikakvu pomoć pri ulasku u tramvaj. Jedino što vrlo često ćemo zamoliti malo mjesta u kutu iza vozača, upravo zato da pas ne smeta na prolazu. I ja sam pri ulasku u tramvaj zamolila lijepo ako mogu malo mjesta u kutu zamoliti. Gospođa koja se micala iz tog kuta je komentirala vrlo ironično, još malo pa će i goveda u tramvaj. Ostala sam zapanjena. Znam. Rekla sam, ovo je pas vodič, ali možda bi takvi epiteti mogli pripadati nekim putnicima. Jer ne znam zaista šta bih drugo mogla reći takvoj osobi. Teško. Teško. Da. Mene ste jako rastužili s tom rečenicom, zato što mislim da apsolutno nijedna osoba nema pravo čak ni da je vaš pas za zabavu. Ako smije ući u tramvaj, onda smije ući u tramvaj, je li tako? Znači, pa da, ako ćemo mi govoriti o kinološkoj kulturi, onda bi bilo izvrsno kada bismo i u Hrvatskoj došli na tu razinu da ljudi i sa svojim kućnim ljubimcima mogu ući u tramvaj u sredstva javnog prijevoza. Što je u evropskim zemljama uobičajena praksa. Jer mislim da nikada ne smijemo zaboraviti činjenicu da zapravo za ponašanje svoga psa odgovara čovjek, njegov vlasnik. I to je ključno. I tu urbanu kulturu, tu svijest ljudi da nije, da nikoga ne ugrožavamo ako će čovjek sa psom ili sa mačkom u košari ući u tramvaj, ne bi trebalo biti nikakav problem. Vrlo često ponašanje drugih putnika zna biti puno, puno nepristojnije nego ponašanje uopće životinja. To je, nažalost, tako. Ali različiti smo i ako nećemo raditi na toj promjeni svijesti kontinuirano, stalno, tu je iznimno vrijedna uloga vas iz medija, jer zaista onda ne možemo ni očekivati da će se stanje samo od sebe promijeniti. I da će promjene doći same od sebe. Znači, kada se vraćam opet na vašeg najdražeg prijatelja, a to je vaša ksanta, pomagača i osobe koja vas u stvari čini sigurnijom i bolje živite, ulog u odgojiti takvog jednog psa je ogroman za naše pojmove, pa i za pojmove Europe, je li tako? Da bi se on našao, selektirao, napravio školu, treba, koliko mi se čini, blizu, koliko mi? Ulog je velik, zaista, ali zavisno sa kojeg stajališta ga promatramo. Samo radi toga da znam gledatelja na kaza, da smo naravno svi dužni pomoći. Ulog je zaista velik.
i mnogo veći nego što jest ta cifra danas oko 100.000 kuna ulaganja u dvije godine školovanja jednog psa vodiča ili jednog bilo kojeg drugog psa pomagača. Kad kažem da je mnogo veći, onda je neprocjenjiv ulog volontera, obitelji zagrebačkih koje svoju ljubav, pažnju, brigu i njegu pružaju odrastanju jednog takvog psa tijekom prvih godinu dana socijalizacije. I to nije volontiranje jednom, dva put jedno, pet puta mjesečno kad imam vremena ili kada to želim. Ti ljudi su stalno 24 sata na raspolaganju tom prvo štenetu, a onda mladom psu. I samo ćemo jedna objasniti. Je... Znači, štene se uzme, to uzme neki stručnjak, procjeni, da. I onda traži jednu obitelj koja vidi, čuje, hoda, trči, da, jamo, naravno, tamo, sve. Najnormalniju, uobičajenu zagrebačku. Uobičajenu. I onda je oni tog psa socijaliziraju. Recimo, uzmu ga sa dva mjeseca ili dobiju sa dva, tri mjeseca i onda ga socijaliziraju godinu do negdje, dana. Godinu dana, do 14-15 mjeseci starosti. I onda ga dobivate vi ili... Ne. Tada tek pas ulazi kada se testiraju konačno onda završno instruktori testiraju radne predispozicije svakog od pasa i tada odlučuju koji od programa o kojima sam na početku govorila će koji pas ići. Zavisno dakle od njegovih karakteristika koje bilo i ima genetski, ali i može ih steći u tijeku tih godinu dana privikavanja na sve okolnosti u kojima živi čovjek. Zato sam rekla da je taj ulog mnogo veći, jer taj volonterski doprinos je nešto što se nikada i nikakvim novcem ne može naplatiti. I mi kao korisnici smo iznimno zahvalni tim obiteljima koje su spremne pružiti tu svoju ljubav, pažnju i brigu u tih prvih godinu dana, jer to djetinjstvo, to odrastanje psa je najvažnije. Jako važna faza. Bez toga instruktori ne bi kasnije mogli napraviti ništa. I nakon školovanja 6-8 mjeseci od treninga, dakle, sa instruktorom, dolazi ona završna faza obuke nas korisnika za korištenje psa. Kad sam rekla da je ulog velik i da ga je toliko velik zavisno s kojeg stajališta ga promatramo, ako ćemo ga promatrati samo sa stajališta tih velikih u ovim ekonomskim prilikama, velikih financijskih sredstava, istina, ali ako ćemo promatrati sa stajališta da tih 100.000 kuna je ulog u 7-8 godina nečije neovisnosti, onda je to ništa. Onda će se sigurno svi složiti sa mnom da to zaista nisu velika sredstva. Ne. Ja neću reći ništa, jer ne možemo ja bih reći rekla ništa. Ja to smijem reći. Jer sad naprosto želim odavde iz ove stolice pozvati neke ljude, predstavnika nekih firmi. Jel imate takve koji školuju jednog psa? Recimo, firma XY, koja se zna da dobro zarađuje, da ima dobar profit i sve. Da li imate takvog nekoga? Imali smo u prošlosti, da. Da, sad niti to. Imali smo u prošlosti, sada je vrlo teško. Pa ja ne mogu ulaziti i analizirati koliko koja od firmi ima novaca. To sigurno je da recesiju svi osjećamo i teškoće, ali prije svega područje socijalne skrbi je i osobe koje su marginalizirane i koje imaju dodatne potrebe u svom svakodnevnom životu su sigurno u daleko težem položaju nego zdravi ljudi, takozvani zdravi ljudi. Da. Još jednom se sada vraćam na poziv našim gledateljima. Koliko god da vas sada gleda, 1000, 100.000, uopće sada nije bitno, a ja vas molim da u subotu svi se pridružimo od 11, Miro, do 13 na Cvjetnom trgu, da doprinesemo u centru Cvjetnom. U centru Cvjetnom, znači na Toplome. Da, na Toplome, da pogledamo malo sve to s čim se suočava jedna osoba koja, eto, ima ograničenja koja za vas ne znače ništa.
Jer svaki dan vidite... Pa ne može se reći da ne znači ništa. Ja se obraćam onima koji misle da sve vide i to uopće nije. Njima, oni sada ne mogu to percipirati. Ali zatvorite svoje okice pa hodajte po svojoj kući koju poznate kao svoj džep pa ćete vidjeti kako je to problem. Prema tome, dođite, svi ćemo doći zajedno, učinit ćemo što mi možemo sa svoje strane. Ja sam sigurna da ću doći. Imaće priliku također proći i na trenutak se prepustiti povjerenju psa vodiča, proći stazu s preprekama u pratnji psa vodiča s povezom na očima. Također će imati tu mogućnost oni koji to budu željeli. Odlično, super. To je ono pravo da vidimo, da u stvari empatijski gledamo neki problem kod drugog čovjeka. Točno. Empatiju da razvijemo. A možemo raditi samo kad doživimo nešto. Mi to ne znamo ovako na pamet staviti se u cipele druge osobe, ali možda ćemo ovako znati bolje razumjeti. A bez empatije nema ni solidarnosti. Ništa, je. Gledajte, ono što je jako važno, sad smo čuli taj slučaj. Recite mi vaš jedan slučaj kad ste došli kod jednog... Evo, u jednu ambulantu. Kako ste doživjeli, ja bih rekla, minoriziranje vas kao osobe sa ograničenjem, a vašu se pratnju sve pitalo za vas. Pa to se nama vrlo često događa. To je nekako, rekla bih, uobičajena pojava koja proizlazi zaista iz neznanja. I pritom nikako ne bih željela da nas bilo tko od gledatelja doživi da se nekoga osuđuje. Ne možemo svi sve znati i zato su iznimno važni ovakvi programi neformalnih edukacija koje mi kontinuirano provodimo od dječjih vrtića, osnovnih, srednjih škola, fakulteta, pa ovakvih programa koje smo spominjali na Cvjetnom trgu za građanstvo. 2003. pa 2005. 2007. 2009. Sada smo nešto zastali, bar tako organizirano, naravno zbog financijskih ograničenja. Provodili smo edukaciju zdravstvenih radnika diljem cijele Hrvatske. Pa kada sam brojila, prošli smo od 21. ukupno 16 županija. To znači da bismo sada ponovo trebali proći i započeti krug iz početka. Da naprosto zdravstvene radnike koji su često puta u situaciji da se susreću sa specifičnim potrebama osoba s invaliditetom, u ovom slučaju govorimo o slijepim osobama, dakle o tome kako pristupiti i komunicirati sa slijepom osobom, kako joj u datom trenutku pomoći, kako joj se obratiti, a da osobu koja je došla dakle sa određenim zdravstvenim problemom, dakle duplo se osjeća loše. Mm-hmm. I kao osoba s invaliditetom nalazi se dakle u relativno nepoznatom prostoru, u šoku šta se događa sa njezinim zdravljem. A recimo nađe se u situaciji vrlo često da će liječnik ili medicinska sestra pitati pratnju zbog čega je dovela tu osobu, šta se događa, šta treba mami, tati, stricu, susjedi ili ne znam nekome ko već je u pratnji. Dakle, taj osjećaj je jako obezvrijeđujući. Uvijek se logično treba obratiti osobi koja je došla sa određenim problemom i pitati ju na koji način vam mogu pomoći, a da pritom se i vi kao osoba koja želite pomoći osjećate dobro, a da je to i sigurno za slijepu osobu, odnosno da je ugodno jednoj i drugoj osobi. I te specifične edukacije su važne upravo za taj faktor socijalne osjetljivosti o kojoj je iznimno važno uvijek iznova govoriti, jer bez socijalne osjetljivosti ne možemo govoriti ni bez stvarnog razumijevanja drugih potreba drugih ljudi u društvu. Miro, vi niste samo napravili te radionice ili edukacije među zdravstvenim radnicima. Vi ste napravili među djecom, među drugim javnim radnicima zapravo. Svima onima o kojima mi ovisimo kao
u sustavu. Mi uvijek ovisimo o nekome, jel da? Iako... Pa naravno. Da. U obrazovnom sustavu, u prometnom sustavu. Tako je. Mi svi ovisimo. Kroz sve usluge. Usluge u banci na šalteru, pošti. Da li došli u trajektnu luku ili zračnu luku, bez obzira gdje god se našli, mi smo korisnici određenih usluga. I tu je potrebno zaista razumjeti osobe s invaliditetom i njihove specifične potrebe, odnosno kako na specifičan način pružiti određenu uslugu. Mi smo se tih ranih 90-ih godina začudili kada su nam na različitim skupovima u inozemstvu govorili o tome da osoblje koje pruža usluge u avionima, aerodromsko osoblje, prolazi edukacije na način da ih voze u invalidskim kolicima, da ih vode zatvorenih očiju, da im znakovnim, da ih uče znakovni jezik i komunikaciju sa gluhim osobama. Dakle, to su bili načini da ljudi spoznaju kako se osjetiti u određenoj ulozi i na taj način se pružaju onda kvalitetnije usluge. To su edukacije koje mi u Hrvatskoj provodimo još od 1992. godine. Odlično. Ovo što ste mi govorili o inozemstvu zaista me fascinira. Znači, na koji se način osobe koje nama pružaju uslugu mogu pripremiti da su kvalitetnije i da se vi osjećate osobe sa ograničenjem bio kole u kolicima i sve, da se osjećate ljudi izjednačeni ravnopravno sa svima drugima. Ono što je kod mene isto jedno važno pitanje, zapošljavanje. Zapošljavanje osoba sa slijepih i slabovidnih. Što se napravilo na razini sustava, na razini koja su vama otvorena radna mjesta? Što su uvjeti ili preduvjeti? Kako se školujete u normalnim školama ili nema tih škola? Pa ima, sada već ima. Već se negdje od 80-ih godina slijepe i visoko slabovidne osobe uključuju u redoviti proces obrazovanja. Naravno da je pritom važna ona stručna podrška tiflopedagoga, koje naravno nikada nije dovoljno. I bilo je godina kada su djeca, a i još uvijek se događa u različitim dijelovima Hrvatske, nije ista razina kvalitete usluga tih. Kada se djeca nađu i roditelji zajedno s njima u sustavu obrazovanja, budu neprihvaćeni, sredina nastavnika i profesora ne bude pripremljena za prihvat takvog jednog djeteta, jer ipak naravno da nastavnik koji će uključivati dijete u recimo prve razrede osnovne škole također mora naučiti Brajevo pismo. Je. Mora znati kako će pripremiti drugu djecu da prihvate svog vršnjaka u razredu. To dijete se mora prilagoditi toj sredini. Mora se naučiti orijentirati i kretati u tom prostoru. Mora se dobro osjećati prije svega da bi moglo usvajati znanja i vještine. Jer nije samo dovoljno naučiti određene imenice, zbrajanje, oduzimanje. Postoji mnogo, mnogo drugih vrijednosti koje iz odgojno-obrazovnog sustava svi mi nosimo i stječemo kroz naše školovanje da bismo mogli danas sutra biti prije svega obrazovani i dobri ljudi, a onda i kvalificirani zaposlenici. Što se tiče prilagodbe zanimanja slijepih osoba potrebama tržišta rada, pa nije se nažalost tu puno učinilo. Osim što smo zaista dobro osvijestili tu činjenicu da informatički sustavi, dakle računala sa govornim jedinicama i Brajevim retkom,
a to je onaj sustav koji omogućuje transformaciju Brajevog pisma u crni tisak i obratno crnog tiska u Brajevo pismo. Dakle, da, možemo ga koristiti i na taj način možemo proširiti, odnosno proširili smo lepezu zanimanja mnogo više nego što je to bilo prije. Prije su bili orijentirani samo slijepe osobe na telefonistička zanimanja ili masera ili tako nešto. Osim toga, izumrli su oni zanati koji su omogućavali da slijepe osobe budu iznimno kreativne u pletenju košara, izradi raznih drugih predmeta od drva i slično. Tu smo vrlo vješti. Odlično. Jer taktilni osjet je poznato. Vrhunski. Naravno, više se razvija jer ono, slikovito rečeno, kad se zatvori vrata, onda se otvori prozor, pa je tako i sa osjetilima. Ako jedno osjetilo zamre, druga se puno brže i više razvijaju i druge se vještine, dakle, trebaju razvijati. Tako da, zapošljavanje je velik problem uopće osoba s invaliditetom. Ja bih rekla jednako toliko velik koliko je zapošljavanje i svih danas u društvu velik, ali treba imati na umu činjenicu da nikada, ali baš nikada, nije jednako vrijedna kuna u ruci osobe s invaliditetom, pa tako i slijepe osobe ili zdrave osobe. Jer ja ili bilo koja druga slijepa osoba možemo raditi onaj posao za koji smo osposobljeni, za koji smo kompetentni. A druga zdrava osoba koja izgubi radno mjesto može raditi niz drugih poslova, dakle lakše će preživjeti. I onda tu je potrebno da zaista onaj sustav socijalne skrbi bude toliko razvijen da pruži mogućnosti zadovoljenja osnovnih životnih potreba, što vrlo često kod nas, nažalost, nije slučaj. Kad sam, ja uživam slušajući vas, ja uživam slušajući vas zato što imate više osjećaja za realitet, za istinski život, za probleme, nego 100.000 ovih što vide, čuju i ne znam šta sve. Zato me divite, zato vam se ja osobno divim, pa možda vam se divim više nego što vi očekujete da vam se divim, ali evo, danas sam razgovarala s jednom gospođom koja me nazvala na telefon i rekla je kako ima veliki zdravstveni problema, da je sva depresivna i sve. Ipak mi neki svoj problem možemo s našim mentalnim sklopom isto riješiti, ta ograničenja, je li tako? Iako smo u kolicima, iako ne vidimo, iako ne čujemo, ako aktiviramo dalje svoj mentalni sklop u pozitivnome, u želji da kvalitetno živimo, možemo sebi već puno pomoći. Je li tako, Miro? Ali zato je potrebno mnogo više energije nego prosječno zdravo čovjek. To je u redu. To je u redu. To je u redu. Ne, to je razumljivo. To je razumljivo i to je ono što bi društvo zaista trebalo razumjeti. I napraviti u stvari da imamo apsolutno, da se ima ravnopravan položaj i osoba sa ograničenjima i ono, kako ste vi rekli, nazovimo zdravih osoba. Prema tome moramo imati ravnopravne mogućnosti, a onda ćemo mi po svojim potencijalima te svoje mogućnosti iskoristiti. Da, to bi bilo idealno. Pa to će biti idealno. Zapravo, ako svi doprinesemo malo, evo, ja mislim da smo mi danas isto doprinijeli malo boljoj spoznaji toga svega. Pa evo, Ksantu ćemo još jednom predstaviti kako spava, a vas ću pitati, jer ste spomenuli, sa Evropom ste imali kontakte, rezolucije se potpisuju non-stop neke. Da li vi osjećate da to potpisivanje rezolucija i tako dalje vama zbilja poboljšava kvalitetu življenja, ili su to uvijek rezolucije, neke akcijski planovi i sve što se potpiše, svi se zaletimo i onda se malo zaustavi? Pa ti su strateški dokumenti zapravo ključni da bi se na temelju toga mogli raditi i strateški i nacionalni planovi. Međutim, ono što je iznimno važno, da sve strateške nacionalne planove prate i mjere, provedbene mjere. Hrvatska je
treća zemlja u svijetu koja je potpisala konvenciju UN-a o pravima osoba s invaliditetom. I mi smo kao udruga članica međunarodnih strukovnih asocijacija, što je iznimno važno jer na taj način razmjenom iskustava mi stječemo nove spoznaje, ali jednako tako dijelimo i naša iskustva drugima. I ne možemo reći da je Hrvatska negdje u realizaciji tih temeljnih ljudskih prava negdje, ne znam, na začelju kad je riječ o položaju osoba s invaliditetom. Pa ja bih rekla da smo negdje pa u prosjeku evropskih zemalja. Pritom ne mislim samo na zapadnoevropske zemlje, gdje su materijalna izdvajanja daleko veća i ekonomska neovisnost osoba s invaliditetom je daleko veća i bolja njihov položaj nego kod nas. To je s jedne strane imalo negativan utjecaj na to da je osobe s invaliditetom u tim evropskim zemljama dosta pasiviziralo. Kod nas ekonomska situacija nekako tjera da se moramo aktivirati mnogo više. Iako mislim da nekako i tu posustajemo, mislim da motivacije kako u cijelom društvu pada, naravno da osobama s invaliditetom je i teže, sigurno teže, tako i slijepim osobama. Govorim, dakle, temeljem iskustva, ali sam i dio pokreta mreže žena s invaliditetom Hrvatske i surađujem sa drugim udrugama osoba s invaliditetom, tako da poznajem dosta dobro našu sliku u Hrvatskoj kad je riječ o pokretu osoba s invaliditetom, ali je važno da je Hrvatska te strateške dokumente i potpisala i ratificirala i da se njima vodi u kreiranju strateških nacionalnih dokumenata, onda i provedbenih planova. A onda je nekako na odgovornost na svima nama, kako u udrugama, tako lokalnim upravama, gradovima, općinama, pa sve do državne uprave, svih resora državne uprave, da na temelju tih dokumenata prepoznaju i zadovoljavaju potrebe svih marginalnih skupina u društvu, naravno pa i osoba s invaliditetom. To je Miro, ključno. Da li želite, prije nego što ja odjavim, prvo ću vam, gledatelji, dragi gledatelji, kazati da se ja redovito masiram u Savskoj 19. u udruzi osoba slijepih i slabovidnih. Molim vas, lijepo nazovite ih, otiđite, tako i pomažete jednoj boljoj, ja bih rekla, integraciji u društvo, a imat ćete užitak i za vaše zdravlje. Ali ja bih vas pitala, da li ste tamo doživjeli bolju uslugu ili jednako kvalitetnu ili lošiju nego u nekom drugom, drugoj ordinaciji. Budući da sam ja stručnjak za masažu, jer Dobro. Ja sam neke od ovih ljudi 2000-te učila kad su se prekvalificirali, kažem vam da je najbolje mjesto gdje može netko imati masažu. Eto. Najbolje u Zagrebu. Da. Najjeftinije, da. Najbolje i najkvalitetnije zbog specijalnog njihovog senzibiliteta. Pozdravljam sve moje u Savskoj 19. Dođite, dragi ljudi, najavite se kod njih. Vidjet ćete što znači i masaža zdravstvena i neka relaksirajuća. Imaju sve mogućnosti i jako su specijalizirani. Hvala, Miro. Želite li nešto samo? Evo, imamo pol minute. Želite li vi neku poruku poslati našim gledateljima? Molim vas, Miru, pa njenu prijateljicu Ksantu. Pa željela bih vam zahvaliti i svim gledateljima koji su imali strpljenja slušati nas. Jer sigurna sam da u ovom moru svih mogućih i loših vijesti i teškoća s kojima se nosimo nije lako naći, ne znam, strpljenja ili razumijevanja i za druge oko sebe. Ali ja mislim da ukoliko smognemo snagu razumijeti druge, da ćemo tako učiniti i sebi bolje i da ćemo se osjećati svakim danom i mi sve bolje. Evo,
Hvala vam. Palijativa sada ima jednu posebnu. Čini dobro, osjećaj se dobro. Miro, hvala vam od srca što ste bila moja gošća. Hvala svima vama koji mi dođete ovdje u goste. Hvala moje Mariji koja mi pomaže u stvari da to dopre i do ljudi koji su gluhi i nagluhi, a koji su isto prikraćeni i nisu u ravnopravnom položaju, jel tako, kad gledaju emisije, ovo i ono. I oni su tu u prikraćenom položaju da čuju, pa makar i bedastoće. Pa kao što mi slijepi smo često puta uskraćeni da, recimo, kod dokumentarnih filmova imamo jedan dio koji se verbalno tumači, a onda drugi dio, ne znam, ide ili na nekom drugom stranom jeziku, pa ide titl. Dobro. Pa onda cijeli dokumentarni film nije audio obrađen. Eto. Dakle, ta potreba da se prilagode određeni programi svima uvijek postoji i to je nešto u čemu se može postići napredak i u vizualnim medijima. Evo, hvala vam puno. Hvala vama, dragi gledatelji. Vidimo se u sljedeću srijedu u 16 sati, a ovu emisiju gledajte u ponedjeljak u 14.15. Vidite, senzibilizirajte se, a vi koji u subotu dođete na Cvjetni trg, dobro ste došli, odlučite nešto i pomognimo nešto da se bar ovakav jedan pas vodič, naša Ksanta. Molim lijepo, režiju Ksanta. S njom ćemo završiti našu scenu. Ksanta, digni se, Ksanta. Ustane. Evo, idemo. Samo nećemo režiser Ksantu pokazati. Ne znam zašto, ali dobro. Evo, evo je, evo. Hvala lijepo i svima vam poštovanje.